Sada pozivam člana povjerenstva Hrvatske stranke prava 1861 Splitsko-dalmatinske županije, viteza Cetinske krajine Ivana Kosa-Tadića da se obrati skupu. Hvala vam svima. Ovo je prvi put da do ovoliko naroda ću nešto pročitati nakon 20 i više godina u stranci. Pa ako se zanesem, pokušat ću biti. Ubojstvo Paradžika, Kraljevića i njihovo prikrivanje, zatim uništenje svih poduzeća i seljaka, to su kapitalni zločini koji su promijenili povijest hrvatskog naroda i to u smjeru propasti. Već dugo članovi HDZ-a, SDP-a govore da oni nisu krivi, da nisu tu bili. Nikada neće priznati da su oni bili idejni tvorci osnivanja što više hrvatskih stranki prava, da ne bi Paraga sa svojim pravašima uveo pravnu državu i spasio hrvatski narod od njenog propadanja. Naprijed idemo da se Paragi vrati HSP koji mu je nehrvatska vlast otela i otima preko Kandareja, Đapića, podruga Hasanbegovića. Paraga je jedan vlak koji vozi volontirajući i hrvatski narod je uglavnom u tom vlaku, pa i onima koji iziđu omogućen je povratak. Materijalna oskudnica neće moći uništiti hrvatsku ljubav za pravdu, za ravnopravnu podjelu kruha bez laži, izdaje i licemjerja. Istina, lijepo je vidjeti zastavu HOS-a, ali dok je vijore lažne stranke prava, ona nikada neće zasjeti, jer to samo odgovara dosadašnjim režimima. Njeno isticanje zasjeće u punoj raskoši dolaskom Parage, a njegovim dolaskom zainače srce svim ljudima. Jer se neće dogoditi da se radniku u Nedovne produži rad na 3 mjeseca, da ne dobije plaću koju je tako teško zaradio. Seljak će biti zadovoljan jer će svoju robu svu prodati. Neće se dogoditi da se uveze zamrznuto meso nekoliko godina, kao i da se uveze GMO hrana i tekstil, koji itekako utječu na pretilost i sterilnost naroda. Novac služi za dobra djela, za napredak, a u naših političara srce je privršeno samo novcu koji razara njih i sve koji su u blizini. Oni ne žele bogatstvo naroda i svoju pohlepu ne mogu gasiti do samog svog propadanja. Križni put ovog naroda završava dolaskom osobe koja se nije prodala u prošlosti, sadašnjosti, a uz našu pomoć ostaće tako i u budućnosti. Paraga.